Poštovani gledaoci, dobro vam večer. Srijeda je, a vi pratite još jedno izdanje emisije Ritam dana. Dobro vam večer. Prije samih sadržaja pogledajmo koje smo to priče za vas pripremili danas. U današnjem izdanju Ritma dana gledajte. Posjetili smo Medicinski fakultet sveučilišta gdje su prezentirali projekat Priče iza bolesti. Sa Frajikom Skokom razgovarali smo o važnosti obilježavanja Dana svih svetih i dušnog dana. Istražili smo priču o izgradnji novog studentskog doma Univerziteta Džemal Bijedić. Gost dana je dr. Siniša Skočibušić, direktor Centra za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti o droga Mostar. U svijetu kulture donosimo priču o jedinoj instruktorici plesa na svili u Bosni i Hercegovini. Tu su i nove sportske aktuelnosti, neizostavno pitanje dana, te vremenska prognoza za kraj. Osjetite ritam dana. Ostanite sa nama do kraja emisije. Prije nego pređemo na sljedeće sadržaje, pogledat ćemo i vijesti koje su obilježile današnji dan. Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Policija je podnijela izvještaj protiv Željka Kuntoša sa Pala, nekadašnjeg vozača Dragana Kalinića, bivšeg predsjednika Narodne skupštine RS-a, koji je u svojoj kući skrivao originalni tekst Dejtonskog mirovnog sporazuma na engleskom jeziku. Kuntoš se sumnjiči da je pokušao da proda ovaj ugovor s ciljem sticanja protivpravne imovinske koristi, a danas ga je ispitao javni tužilac, potvrdila je Feni Dragica Tojagić, pod parol Republičkog javnog tužilaštva. Nezvanično za original Dejtonskog sporazuma tražio je 100.000 konvertibilnih maraka, a ugovor je pronađen prilikom pretresa koji su izvršili pripadnici MUP-a Republike Srpske prema naredbi nadležnog suda. Policija je osumnječenog nakon hapšenja sprovela u posebno odjeljenje Republičkog tužilaštva za suzbijanje korupcije, organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminaliteta. Međutim, još uvijek nije poznato čiju verziju Dejtonskog mirovnog sporazuma su sinoć pronašli pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova RS-a prilikom pretresa. Inače, u svijetu, pored bosansko-hercegovačkog i srbijanskog, postoji još 6 primjeraka Dejtonskog sporazuma, i to hrvatski, američki, njemački, francuski, ruski i britanski, a svi su izvorno napisani na engleskom jeziku. Dejtonski mirovni sporazum nije jedini međunarodni ugovor koji su BH vlasti uspjele izgubiti. Naime, tužilaštvo kantona Sarajeva je u junu 2010. godine utvrdilo da nedostaje 40 originalnih dokumenata. Nestanak originalnih dokumenata iz arhiva državnih institucija je doprinjeo da sudovi u više navrata visoko pozicionirane političare oslobode optužbi za zloupotrebu položaja, kao na primjer u postupcima protiv Dragana Čovića, braće Lijanović, Edhema Bičakčića, Nedžada Brankovića, Milorada Dodika itd. U izvještaju o sprovedenom istraživanju kvalitete soli na tržištu Bosne i Hercegovine u 2017. godini, koji je uradila Agencija za bezbjednost hrane BiH, navodi se da od ukupno 260 kontrolisanih proizvoda soli na tržištu Bosne i Hercegovine, 98 uzoraka je odgovarajuće, dok ostali nisu u skladu sa važećim propisima. Kao najčešći uzroci neispravnosti navode se nepravilne deklaracije proizvoda, koncentracija joda i odstupanja kada je riječ o organoleptičkim svojstvima, strana tijela i mirisi. Savjet ministara usvojio je na današnjoj sjednici u Sarajevu navedeni izvještaj i zadužio Agenciju za bezbjednost hrane BiH da u okviru svojih nadležnosti uputi preporuke nadležnim inspekcijskim organima da pojačaju kontrolu deklaracija proizvoda soli na tržištu Bosne i Hercegovine, saopšteno iz Savjeta ministara. Upravni odbor sindikata policije u Hercegovačko-neretvanskom kantonu donio je odluku o pokretanju inicijativa za socijalnim dijalogom vezano za radno-pravni i socijalni status zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova HNK, saopšteno iz ovog sindikata. U pismu upućenom premijeru HNK Nevenku Hercegu i ministru unutrašnjih poslova Slađanu Bevandi traži se organizacija socijalnog dijaloga sa njima kao poslodavcima. Također u pismu se navodi da su razlozi poznati, a posebno se odnose na nedostatak kadra, primjedbama na poštovanje procedura pri prijemu, kao i najavi novog zakona o PIO-MIO, čijim usvajanjem bi došlo do dodatnog neplaniranog odlaska u penziju policijskih službenika po ličnom zahtjevu na osnovu upisivanja takozvanog ratnog staža. Iz sindikata navode kako bi spomenuti razlozi mogu imati implikacije na stanje opšte sigurnosti, te smatraju da bi bilo dobro zajednički tražiti rješenja koja su u interesu svih.
Policijski službenici Federalne uprave policije pod nadzorom kantonalnog tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona poduzimali su mjere i radnje iz svoje nadležnosti na području Mostara vezano za kazneno djelo neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga iz člana 238 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. U sklopu navedenih aktivnosti, a po naredbi Općinskog suda u Mostaru, izvršen je pretres na dvije lokacije na području Mostara, kojom prilikom je pronađena i lišena slobode ženska osoba iz Mostara, inicijala VS 1984. godište. Za ovom osobom je sud Bosne i Hercegovine 2016. godine raspisao centralnu međunarodnu potjernicu zbog kaznenog djela organizovani kriminal, a u vezi s kaznenim djelom neovlaštena proizvodnja i stavljanja u promet opojnih droga. Osoba lišena slobode je kriminalistički obrađena u službenim prostorijama Federalne uprave policije, te će biti u zakonskom roku predata na izdržavanje zatvorske kazne, navodi se iz Ureda za informisanje FUP-a. U Centru za kulturu grada Mostara večeras u 19 sati svečano će biti otvoreno 19. anale crteža Bosne i Hercegovine. Riječ je o tradicionalnoj izložbi crteža, a u konkurenciji za Grand Prix Mostara će se naći oko 40 radova koje će odabrati umjetnički savjet. Na tek završenom drugom festivalu antifašističkog filma u Mostaru publika je odlučila da se nagrada Mostarski univerzum dodijeli reditelju Lordanu Zafranoviću za promociju i afirmaciju antifašizma u svom umjetničkom opusu, saopćeno iz Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Mostar. Nagrada će biti uručena na prigodnoj svečanosti u dogovoru sa autorom. Pratili ste vijesti, hvala vam na pažnji, doviđenja. Projekat pod nazivom Priče iza bolesti organiziralo je Udruženje studenata Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru Bohemsa u suradnji sa Udruženjem Novi pogled. Cilj projekta je potaknuti suradnju doktora i pacijenata te na taj način dobiti cjelokupnu priču o bolesti. Karcinom je vodeći uzrok smrti u ekonomski razvijenim kao i zemljama u razvoju. Brojna istraživanja pokazuju da muškarci najviše obolijevaju od raka pluća, prostate i želuca, dok žene većinom obolijevaju od raka dojke. U cilju prevencije i buđenja svijesti kod naših građana organizovan je događaj Priče iza bolesti. Budući da nekako kod nas uvijek se radi ili samo predavanje liječnika ili to budu neke jednostavno neke akcije tih udruga, htjeli smo to sve spojiti na jedno mjesto, ujediniti i dobiti tu zapravo cijelu situaciju, odnosno pravu stranu priče. Organizatori ovog događaja ističu da su pacijenti nerijetko nezadovoljni pružanjem usluga zdravstva i da se kroz ovakve projekte pokušavaju pronaći rješenja za ove probleme. Pacijenti nisu uvijek zadovoljni sa liječnicima s obzirom da su prezauzeti i ne mogu se baš uvijek posvetiti svom pacijentu. Tako da mislim da je jako bitna ova komunikacija koju ćemo pokušati večeras ostvariti među njima kako bi se taj problem i rješenje napokon pronašli. Buđenje svijesti građana i kontrole zdravstvenog stanja najbitnije su stavke na koje se ukazuju ovim projektom. Podizanje svijesti kod žena, naših sugrađanki, s ciljem da preveniraju, da idu redovito na kontrolne preglede, da rade mamografske preglede, ultrazvučne preglede, da ne čekaju da se razbole i da kad bolest već uzme maha, da se javlja. Iz Udruženja Novi pogled zaključuju da se pri nedostatku programa prevencije iz tog razloga organizuju ovakvi projekti kojim se apeluju žene da uzmu zdravlje u svoje ruke. Kontrolnim pregledom i javljanjem doktorima jednom godišnje utječimo na poboljšanje svog zdravstvenog stanja te na taj način preventivno djelujemo na pojavu malignih bolesti. Još prošle godine u martu mjesecu položen je kamen temeljac za izgradnju novog studentskog doma Univerziteta Džemal Bijedić u Mostaru. Na svečanosti polaganja optimistično su najavili kako očekuju da će već akademske 2017. i 2018. godine biti otvoren za studente. Kako je akademska godina već krenula, dom još uvijek nije otvoren. Provjerili smo kako radovi napreduju te do kada je pomjereno njegovo svečano otvorenje. Mostar kao studentski grad koji ima sveučilište i univerzitet, gdje dolaze studenti iz cijele Bosne i Hercegovine, još uvijek zvančno nema dom gdje bi sve te studente mogao da smjesti. Trenutni smještaj im pruža Islamski centar, dok su prošle godine otpočeli sa izgradnjom pravog doma. Na svečanosti polaganja kamena temeljca rečeno je da bi već za ovu akademsku godinu trebao biti osposobljen.
Kako to još uvijek nije učinjeno, razgovarali smo sa rektorom univerziteta i saznali zbog čega dom kasni sa otvaranjem. Radovi nisu baš zbog ovih nekih dosta komplikovanih procedura između Antalije, naših izvođača i tako dalje, nisu ni krenuli kada je to bilo planirano. Znači, početak radova je nešto kasnije. Tokom ljeta imali smo poprilično dug period vrlo velikih vrućina kada se ne mogu izvoditi neki radovi kao što je betoniranje i tako dalje, tako da tu bio neki mali zastoj. Ističe kako se trenutno zida četvrti sprat, da su u fazi dogovaranja neki zanatski radovi, a pitanje struje i grijanja je riješeno. Ovaj studentski dom je zamišljen po principu stanova. Biće više osoba koje imaju zajednički dnevni boravak, kao i kuhinju, kupatilo, trpezariju, kazao nam je rektor. Kako se na dom još uvijek čeka, zanimalo nas je i kako trenutno žive studenti u Mostaru. Sve u redu, mislim, ja sam u domu, nemam nikakve zamjerke, ništa, sve super. Život studenta u Mostaru nije loše uopšte. Vrijednost studentskog doma procijenjena je na 1,5 miliona eura, a sredstva je osigurao turski grad Antalija. Rektor nam je rekao da bi rok za završetak radova trebao biti oko februara, te da će on najvjerojatnije biti pomjeren, ali bi se sigurno moglo očekivati da će za narednu akademsku godinu već biti otvoren. Njegov kapacitet bi trebao biti za primanje oko 120 do 150 studenata. Prvi dan mjeseca novembra obilježava se kao blagdan svih svetih, a već narednog dana obilježava se dušni dan. Iako su ovi blagdani različiti sadržajem, oni se obilježavaju dva dana za redom misnim slavljima. Polaganjem cvijeća na grobove najmilijih i paljenjem svijeća na mostarskim grobljima obilježen je Dan svih svetih. Dan svih svetih i dušni dan imaju dugu tradiciju, ali posljednjih 20 godina njihov značaj je veći nego prije. Veliki broj Mostaraca danas je obilježilo ovaj dan, a dojmove su podijelili s nama. Idemo u groblje, čistimo, podnesemo cvijeća i onda svijeće i na misu. Pokojnom sekru i sekrvi i babi Luci i tako imam dole i od muža, brat, pa ima tetka mu i tako. Eto. Pa evo, bio sam na misi, na groblju i tako. Cvijeće odnio, palio cvijeću i tako. S obzirom da nisu poznati svi oni koji su umrli na glasu svetosti, Dan svih svetih je odredila crkva kako bi se svi molili za svete i blažene, poznate i nepoznate. Dan svih svetih u crkvi se slavi već od 4. stoljeća. Dakle, o čemu se radilo? Prvo, crkve bili su uglavnom mučenici, međutim, kad su crkva dobila slobodu, onda na Panteonu Rimu darovan papi. Na papa sve kosti mučenika prinio u Panteon i od tada se nekako proglasio svetkom svih svetih. Zato više nije bilo mučenika u crkvi, ali se onda pozivalo da ljudi žive svijetom, kao što je i prije poznano u Evanđelju. U 11. stoljeću se u Francuskoj počeo širiti blagdan dušni dan ili blagdan svih mrtvih, koji predstavlja izraz kršćanske vjere i nade u zagrobni život. Uvijek su blagdan nekako dobio američan značenju zbog grobalja. A groblja opet su samo po sebi posebno mjesto. Svaki čovjek sigurno u životu ima neka svoja posebna mjesta, svetija mjesta nego obična koja nisu svagdašnje, a to su svakako i groblja. Naravno, još ako imamo svoje najbliže pokojnike, oni postoje. U dalekoj prošlosti grobovi su bili mjesta na kojima se oplakivalo, a kasnije su postali mjesta na kojima se izricala molitva, produbljivala vjera i nada u skrsnuće. Za nas su groblja sveta mjesta, posebna mjesta i dobro je da ih čuvamo, da budu takva čista, a isto tako da se znamo pomoliti za svoje pokojne, ali i za sve pokojne ljude. Fraskoko je kazao kako su ovi blagdani prilika da ljudi tokom posjete grobovima razmišljaju o svom životu i njegovom smislu. On smatra da ove svetkovine duboko dodiruju ljudska srca. Gost Ritma dana je dr. Siniša Skočibušić, direktor Centra za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti od droga Mostar.
Centar za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti o drogama Mostar postoji još od 1999. godine. Od tada pa do danas kroz njega su prošli brojni korisnici kojima je u centru pružena prilika da okrenu novi list u svom životu. Gost Ritma dana je dr. Siniša Skočibušić, direktor ovog centra. Gospodine Skočibušić, dobar dan i dobrodošli u Ritma. Dobar dan vama, dobar dan vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. Prije 4 mjeseca najavili ste za kraj ove godine projekat ranog prepoznavanja ovisnosti kod djece. U kojoj fazi realizacije tog projekta se trenutno nalazite? Pa točno tako, u lipnju smo imali jedan okrugli stol u Gradskoj vijećnici Mostara gdje smo uz sve ostale sadržaje i predstavili projekt ranog prepoznavanja ovisnosti o drogama u djece. To je projekt koji je podržalo Županijsko ministarstvo rada, zdravstva, rada i socijalne skrbi, gdje smo odlučili se da roditeljima završnih razreda osnovnih škola u našoj županiji održimo jedno predavanje, ali doslovce u svim školama, znači od Rame do Neuma, od Konjica do Neuma, kako roditelji da prepoznaju prve znakovi korištenja droga kod djece, kako da se postave, na koji način da razgovaraju, gdje da potraže pomoć u konačnici. Doista važno je istaknuti da je dobna granica za prvo uzimanje droga se snizila, da ona je sada već u završnim razredima osnovne škole i u prvim razredima srednje škole. Stoga, iako naš centar ima mnogo poteškoća, odlučili smo utrošiti određenu energiju i sredstva koja smo dobili od ministarstva da radimo upravo na prevenciji, jer prevencija je najvažnija. Zašto se po vama ta dobna granica spušta? Evo, ne znam, može se danas pronaći droga i na internetu. Da li je možda i to razlog? Šta je razlog? Pa istina je doista da se dobna granica spušta, ali ne samo kod nas, nego je to svjetski trend. Danas je droga sve dostupnija, a osobito novije psihoaktivne supstance koje se mogu naći bez poteškoća na internetu. S obzirom da je tako, mi imamo upravo jedan problem što danas se razvija jedna potpuno nova generacija ovisnika o sredstvima za koja mi danas još ne nalazimo prave načine niti detekcije, a niti liječenja. Nasreću, ovaj projekt ide dobro, o kojem smo već malo govorili, ide dobro. Obavili smo skoro 30 škola, ostalo nam ih je još 15 uglavnom, tako da mi smo vrlo zadovoljni s jedne strane odzivom roditelja tamo gdje su došli. Nažalost, moram vam se, da kažem, požaliti da neki roditelji, odnosno neke škole, nisu to shvatili dovoljno ozbiljno i da tu priliku koju smo im pružili, dakle, da dobiju stručnu informaciju, ali ne samo o drogama, nego i o mnogim drugim, s obzirom da naš tim liječnika, socijalnog radnika uvijek ide, da imaju priliku porazgovarati i o drugim poteškoćama s kojima se susreću sa svojom djecom na području ovisnosti. A ne zaboravimo da je i alkohol ovisnost, da je i pušenje cigareta ovisnost, a isto tako da je i igranje igrica na kompjuteru također može biti ovisnost i stvarati iste probleme kao što stvara u zdravstvenom smislu, kao što stvara i ovisnost o drogama. Možemo li tu nekako i kockanje ubaciti kao jedan? Znači, igre na sreću, u što spada kockanje kroz najosnovnije, znate, što mi radimo nekada za zabavu, karat, igrati neke kartaške igre, igre u kladionicama, igre kompjuterske gdje se kladi putem interneta, i kao i igranje, na primjer, binga, odnosno lutrije, to su sve igre koje dodatno u organizmu stvaraju adrenalin. Upravo to iščekivanje rezultata, to iščekivanje sreće. Počta je jedna stvar koja izaziva ovisnost kod osobe, izaziva užitak. Naravno, ako to pređe određenu granicu, onda ima ozbiljne reperkusije na zdravstveno stanje samoga bolesnika, odnosno osobe. Kako je trenutno stanje u vašoj ustanovi kada je u pitanju broj ovisnika? Da li on manji ili veći i o kojoj drozi kada je u pitanju raširenost ovisnosti najviše možemo govoriti danas? Mi prosječno mjesečno imamo oko 170-180 pacijenata, znači koji dolaze svakodnevno na program. To su uglavnom heroinski ovisnici iz cijele županije, znači doslovce iz svih općina županije.
tim da je najviše ovisnika iz Mostarske, iz grada Mostara, odnosno iz urbane sredine. Što se tiče samog broja, mi smo u 2016. imali 19 posve novih registriranih ovisnika i 97 uključenja ponovnih. Što znači da broj raste, on ne opada, ali ne raste onako rapidno kako je to bilo nekih prije desetak godina. Ipak pojava novih psihoaktivnih supstanci je uvjetovala da se manje ljudi koristi heroin, iako on ima vrlo teške posljedice, a koriste neke druge droge koje su im možda malo i dostupnije. A evo, da kažem, heroin je na određeni način došao i na zao glas, pa se ovisnička populacija koristi onda drugim. Početkom ove godine apelovali ste na vlasti zbog loše financijske situacije u vašoj ustanovi. Da li je stanje sada malo drugačije? Jesmo i zahvaljujući tim apelima i razumijevanju mnogih koji su nam pomogli, moram priznati da je stanje se malo poboljšalo. Nismo još do kraja zadovoljni, doista imamo puno poteškoća. Prije svega naši poteškoći dolaze kao i u većini zdravstvenih ustanova u našoj županiji, a to su veliki dugovi po osnovu neizmjerenih doprinosa na i iz plaća. Također imali smo drugih dugovanja i mi smo to uspjeli sanirati da ne stvaramo nove dugove. Zahvaljujući razumijevanju gradonačelnika grada Mostara i gradske uprave, za Centar za prevenciju izvanbolničko liječenje ovisnosti su osigurana dodatna sredstva, čime smo uspjeli isplaćivati uredno plaće našim djelatnicima. Također, vlada Hercegovačko-neretvanske županije je osigurala sredstva za nabavku lijeka za sve ovisnike za dvije iduće godine, tako što se uključila u projektu Razvojne agencije Ujedinjenih naroda, koja nabavlja to za nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini. Na taj način, evo, te dvije ustanove su doista nisu ostale gluhe na naše potrebe, iako ja imam još nekih potreba značajnih koji nadam se da će biti razumijevanja u budućnosti. Moram iskazati da Zavod zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanske županije nas redovito prati i da njihovo upravo financijski doprinos radu je neizostavan i bez njih ne bismo ni mogli raditi. Izazov koji se sada trenutno nalazi pred nama je, mi radimo u jednom prostoru u centru grada Mostara koji nam je ustupio grad Mostar još od 1999. što je zapravo jako dobro zato što smo dostupni ovisnicima da oni mogu svakodnevno doći na terapiju. Ali prostor je poprilično derutan i sada smo izradili jedan projekt obnove za što su dosta sredstava nađeno. Nažalost, još nam nedostaje sredstava i ovih dana ću evo, pokušati animirati odgovorne da nam pomognu da zaokružimo financijsku konstrukciju i da taj jedan projekt završimo kako bi naša ustanova mogla u skladu sa zakonom i na kvalitetan način pružati uslugu ovoj jednoj populaciji koja je vrlo ranjiva i vrlo stigmatizirana. Možda je dobro uvijek istaknuti da tu se ne radi samo o 180, zavisi kako kada, nekada 190, nekad 170 ovisnika, nego i 180 obitelji. To nije samo priča jednoga čovjeka, jednoga pojedinca, već i obitelji. Zbog toga mislim i bilo bi dobro da bude više osjetljivosti prema svemu, a manje kritike i manje stigme. Jer se ovisnost može dogoditi svakome, u svakoj obitelji, bez obzira na dobnu skupinu, bez obzira na obrazovanje, na pripadanje po materijalnom statusu, bilo kakve prepreke. Evo, možemo li onda za kraj apelovati ovim putem još jednom, posebno na mlade ljude, da kažu ne drogama i neovisnosti? Svakako. Ja, a i svo osoblje Centra za prevenciju izvanbolničko liječenje ovisnosti Mostar, svakodnevno radimo na tome i želimo uputiti poruku ne samo mladima, već i svima, da korištenje droga sigurno nije put rješenja nijednog problema, nego je to put stvaranja novih problema. Zbog toga pozivamo i obitelji i mlade da se na vrijeme pozabave problemom, otvorenim gledanjem u odnosu na problem, rješavaju stvari. Prečica u rješavanju problema ne postoji. Problem treba rješavati, sagledati ga i rješavati.
nismo nekada zadovoljni možda rješenjima, ali dugoročne posljedice koje nosi uporaba droga su tako teške i razarajuće za pojedinca i za obitelj da nam je to sasvim dovoljna uputa da droga ne smije biti naš izbor. Naš izbor treba biti zdravlje. Gospodine Skočibušić, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Plesna svili je specifična disciplina cirkuske umjetnosti za koju su karakteristični graciozni, dinamički i plesni pokreti. U cijeloj Bosni i Hercegovini imamo samo jednu instruktoricu i to u Mostaru. Sa sigurnošću možemo reći da je pred njom zaista svjetla budućnost kada je u pitanju ova vrsta umjetnosti. Priču o ovoj mladoj sportašici i umjetnici donosimo u narednom prilogu. Martina Martić, mlada je sportašica iz Mostara koja se pored sportskog penjanja bavi zanimljivom disciplinom cirkuske umjetnosti. Riječ je o plesu na svili u kojem kombinira nježnost i eleganciju plesnog pokreta s adrenalinskim elementima akrobatike u zraku. Iako je Martina gotovo pa samouka u savršavanju ove umjetničke vještine, njeni graciozni i dinamički pokreti i posvećenost plesu odrasu visoke profesionalnosti, a trenutno je jedina instruktorica plesa na svili u Bosni i Hercegovini. Sve je počelo nje prije možda 4 godine, kada je ovdje u penjačku salu došla jedna djevojka Sofija. Donijela svoju svilu i mene je to strašno zanimalo. Ona je meni pokazala neke osnovne stvari koje je ona znala. Kasnije, kad je ona završila sa školovanjem, vratila se kući i ja sam ostala ovdje i bilo mi je žao da sada prestanem skroz trenirati, tako da sam kupila sebi opremu i počela trenirati bez nje. Martina kaže kako ples na svili za nju predstavlja veliku ljubav i da je ujedno posebno čini sretnom prenošenje znanja polaznicama njene škole plesa. Te djevojke što dolaze isto na svilu, možda čak vole više od mene. I to je ono što me čini još više sretnom. Zato što kada one dođu na trening i tu smo i treniramo i sretne su mene, i vidim kako to utječe na njih, kako postaju jače i to me čini strašno sretnom. Zajedno sa svojim timom Martina izvodi performanse u javnom prostoru grada, te također nastupaju na raznim manifestacijama i festivalima. U sklopu Street Art Festa smo isto radili ples na svili na Carinskom mostu iza gimnazije, u stvari iza stare knjižnice na drvetu jednom. Na šetalištu smo isto radili te performanse. Radili smo isto u sklopu Summer Festa, radili smo jedno snimanje u Drežnici. Tu smo kačili svilu za stijenu i onda smo tu plesali, bilo je super. Ona smatra kako je veoma važno baviti se nekom aktivnošću koja ujedno pruža i veliko zadovoljstvo, a svi oni koji se žele okušati u plesu na svili dobro su došli u penjački klub unutar kampusa Univerziteta Džemal Bjedić. Pionirska reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je na startu turnira 4 nacije od domaćina Francuske 5:0. Naredni protivnik je selekcija Japana. Selektor košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine Dušan Vujošević je priopćio imena 16 igrača na koje računa u nastavku kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Prva utakmica se igra 24. studenog protiv Rusije. Juniorska tekvando reprezentacija Bosne i Hercegovine otputovala je na evropsko prvenstvo kojem je domaćin Larnaka od 2. do 5. novembra. Na startu turnira 4 nacije u Francuskoj pionirska reprezentacija Bosne i Hercegovine je ubjedljivo poražena od domaćina Francuske 5:0. Nakon svega 16 minuta igre Francuska imala 3 gola prednosti. BH tim je susret počeo u sastavu Krkalić, Đanko Duraković, Lasić, Gasal Pehin, Rustanović, Jusupović, Živković, Drina, Radinović. U nastavku su priliku dobili Kalabić, Šuta, Kukić, Sveković, Cviko i Tahić. U 2. kolu ovog turnira Bosna i Hercegovina igra protiv Japana sutra. Selektor košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine Duško Vujošević saopštio je danas popis od 16 igrača na koje računa u susretima kvalifikacije za svjetsko prvenstvo protiv Rusije i Francuske. U ciklusu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo Bosne i Hercegovine je prošla 1. krug, osvojivši sa omjerom 4 pobjede i 2 poraza 2. mjesto iza Švedske ispred Armenije i Slovačke.
Od 23. novembra slijedi novi ciklus sa daleko kvalitetnim protivnicima Rusijom, Francuskom i Belgijom. Tri reprezentacije će izboriti prolaz dalje u nastavak. Prvu utakmicu BH košarkaši igraju 24. novembra protiv Rusije, koja je na zadnjem Eurobasketu bila četvrta. Selektor Dušan Vujošević ima određenih zdravstvenih problema, ali će biti spreman za nastavak posla. Na novom spisku nalaze se i provjerena imena poput Gordića, Stipanovića, Kikanovića, Miloševića, dok nedostaju Seifić, Renfro, Gajić, Glogovac, Buza koji je povrijeđen. Bez obzira na nešto bolji roster u odnosu na protekle kvalifikacije, BH tim je ipak još uvijek outsider u duelima protiv košarkaških velesila. Iako još uvijek nije poznato hoće li euroligaški igrači moći nastupati u kvalifikacijama, Rusija i Francuska raspolažu sa odličnim rosterima, ali svakako bi povoljnije po BH reprezentaciju bilo da onih kvalitetnijih košarkaša u ovim selekcijama bude što manje. Nakon dugo vremena BH reprezentacija u rosteru neće imati niti jednog Amerikanca. Košarkaški savez Bosne i Hercegovine nije uspio da u proteklim mjesecima angažuje stranca, ali su zato na spisak uvršteni igrači iz prvenstva Bosne i Hercegovine. Bez obzira kako se stvari budu razvijale, realno je očekivati da se ova selekcija pokuša uključiti u borbu za treće mjesto zajedno sa selekcijom Belgije. Kako se i očekivalo, u susretu četvrtog kola druge ABA lige, košarkaši iz Rimskog su ostvarili ubjedljivu pobjedu protiv makedonskog predstavnika Ohrida 93-62. Već nakon prvog dijela Zrinski imao 16 poena prednosti, pa je nastavak utakmice bio formalnost. U ekipi Zrinskog šest igrača je postiglo 10 ili više poena. Najefikasniji je bio Ramljak sa 20, dok je 15 postigao Sokolović. U ekipi Ohrida usamljen je bio Beri sa 22 poena. Od 2. do 5. novembra kiparski grad Larnaka je domaćin 21. evropskog juniorskog tekvando prvenstva. Na ovom prvenstvu učestvuje preko 600 takmičara u muškoj i ženskoj konkurenciji. Boje Bosne i Hercegovine na ovom prvenstvu će braniti 11 takmičara. U ženskoj konkurenciji to su Ajna Makaš, Ružica Trnogorac, Amina Abdibegović, Dora Marušić i Jadna Borić, te u muškoj Matej Orlović, David Bašić, Patrik Bogeljić, Amar Hujić, Nedžad Husić i Eldar Velić. Sa pomenutim takmičarima na evropsko prvenstvo su otputovali i treneri Haris Husić, Petar Boban i Vedran Čubela. Danas smo vas pitali da li je danas teško uštedjeti novac. Pa pogledajmo što ste nam to odgovorili. Koliko je danas teško uštediti novac? Nikad, slabo. Slaba primanja penzionera puno, pa nije lako ni uštediti. Pa dobro je, ko domaćice uglavnom, koje su dobre domaćice, one mogu, ako je neka pristojna penzija, a ako je bogama najminimalac i ono, i ako ti niko ne pomaže, jako je teško. Ja imam sreću, imam djecu finu i koji rade, pa nije me strah ako mi bude trebalo. Koliko je teško, teško. Izuzetno teško. Zavisi normalno mjesečnih primanja, to je jedno. Drugo, sama štednja, obzirom na te kamate, stalno idu dolje. A druge strane, da je čovjek drži u kući, bez obzira kom iznos se radi, i to je rizično. Prema tome, čovjek je u jednoj dilemi štediti, ali ipak je najbolje ako čovjek ima novca staviti, kupiti nekretninu. Ona se bar ne može orušiti. Uvijek nekretnina je tu. Nemoguće. Nemoguće, dušo moja, jer ga nema. Ono što bi trebalo da stvara novac, toga nema. Industrije nema, nema ništa. Samo bi moglo biti da očeraju ove koji nam vode politiku i stvaraju nas garibima i bijedima, zato smo najslabija država na svijetu. Puno, no, ogromno teško. Posebno studentima. Od naših građana smo dobili povratnu informaciju da je danas jako teško uštediti novac, što i nije čudo uzimajući u obzir ekonomsku situaciju. Mi se zahvaljujemo i ostanite uz naš program. A poslije pitanja dana ostalo nam je još da pogledamo vremensku prognozu. Jutros je u našem gradu u 9 sati izmjereno 11 stepeni Celzijusa. Danas je u našoj zemlji preovladavalo sunčano vrijeme, vjetar slab, sjeverni i sjeveroistočni. Dnevne temperature vazduha iznosile su od 10 do 16, a na jugu do 18 stepeni Celzijusa. Sutra će također biti pretežno sunčano, no uz postepeno na oblačenje do kraja dana. Vjetar slab, jugozapadni. Jutarnje temperature od minus 1 do 5, na jugu od 4 do 8, a dnevne od 13 do 19 stepeni Celzijusa.
Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za večeras. Tako je, Benjamine, sutra vas u Ritmu dana čeka u potpunosti novi sastav, kolega Dino Istić i kolegica Adna Mrgan za promjenu. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Ugodan ostatak večeri.